Mali dio Francuske i Portugala nakratko se doselio u Osijek. A da bi im ovo iskustvo zauvijek ostalo u pamćenju kao dobro, pobrinula se Osječka treća gimnazija. Naime, radi se o Erasmus Plus projektom tjednu koji je samo početak jednog većeg dvogodišnjeg projekta. Erasmus projekt zove se Introducing Academic Orientation Changing Prejudices, u kojem će učenici učiti malo o profesionalnoj orientaciji i razbijati neke predrasude prema određenim IT zanimanjima i zanimanjima iz ostalih tehničkih struka. Jer, kažu, postoji uvriježeno mišljenje da ove profesije rade samo osobe koje nisu društvene. Uglavnom, već u Francuskoj su te predrasude razbijene, ovdje ćemo to i nastaviti, međutim, mi smo naglasak stavili na još jednoj stvari, a to je, pokušali smo se malo fokusirati i na spolnu nekakvu diskriminaciju zanimanjima, tako da ćemo se malo osvrnuti na tipično ženska i tipično muška zanimanja, odnosno muškarce u tipično ženskim zanimanjima i žene u tipično muškim zanimanjima. Svakako vrlo aktualna tema o kojoj se treba raspravljati. I mislim da uključivanje više država u te globalne probleme može samo poboljšati stvari. Također mislim da uvijek postoji mjesto za promjene, to je definitivno problem, ali vrlo sam optimističan što se tiče rješavanja tog problema u budućnosti. Osječkoj trećoj gimnaziji ovo je prvo domaćinstvo i prvi Erasmus Plus projekt na kojem sudjeluju. Do sada treća gimnazija nije baš sudjelovala u projektima, evo sad imamo dva projekta. Ovo je prvi koji ćemo uskoro i završiti, s tim da evo sad imamo domaćinstvo i za sad ide u najboljem redu sve. Podržavam ovo iskustvo i apsolutno sam za ovakve socijalne interakcije s drugim državama. Ovo je svejedno predivno lijepo iskustvo i mislim da trebamo to podržavati. Ni Osječko-baranjska županija ne skriva zadovoljstvo svakim novim Erasmus projektom koji se provodi kod nas. Mladi su sretni i zadovoljni kada mogu sudjelovati, posebice kada im dolaze mladi iz drugih dijelova Europe, a još su sretniji valjda kada odlaze u njihova mjesta. Mislim da je to nenadoknadivo iskustvo, ničim drugim zamjenjivo, zato što čuju od svojih vršnjaka što se događa u njihovim državama, na koji način im je uređeno školstvo, koje su mogućnosti. Mladi iz Francuske i Portugala nisu skrivali zadovoljstvo ni kada su im domaćini pokazali naše slavonske običaje, jer ovakve prilike za upoznavanje različitih kultura i stjecanje novih prijateljstava neprocjenjive su.